Dobro večer svima, hvala vam što ste došli na drugi dan dana Matije Petre Katičića. Naša draga gostića iz Vinkovaca, doktorica znanosti Janica Bilić, upraviteljica znanstvenog odjela HAZU-a Vinkovci. Znanstvena savjetnica u trajnom zvanju, što će vam reći, znači da je u znanosti najviše što možete doći, najviše zvanje vam je znanstveni savjetnik u trajnom zvanju, ona je to postigla. Drago mi je što će danas držati predavanje. Prošle godine je držala predavanje jednu zanimljivu posvetu Šijakovićevu postavljanju biste Katičićeve 1873. godine, a na ovom današnjem predavanju će nam nešto više reći o jednoj maloj polemici između Matije Petra Katičića i Matije Antona Reljkovića. Objasnit će i ona da li je Reljković ili Reljković, koje će vrlo biti zanimljiva našim članovima kulturno-umjetničkog društva, ali dosta će se spominjati kolo, pojam kola i porijeklo toga kola. Kolegica Anica Bilić je za svoje znanstvene radove izabrala marginalne pise, na primjer zapostavljene. To je nekako u svijet znanosti ušla je sa tom temom. Što je, možemo na neki način reći, naš Katičić je također poprilično bio zapostavljen. Prošle godine, kada je Josip Bratulić otvorio dane Matije Petra Katičića, rekao mi je, poslije kad smo bili na druženju, akademik Stjepan Damjanović, akademik Bratulić, zajedno, rekao mi je da kako je Stanislav Marijanović, profesor na Filozofskom fakultetu u Osijeku, imao velikih problema da se u ovom nizu, poznatom nizu Matice stoljeća hrvatske književnosti, uvrsti Katičić, jer je znanstveni odbor smatrao, urednički odbor je smatrao kao pa da li Katičić uopće to je ta izabrana djela, da li Katičić uopće zaslužio da bude u tom nizu. To samo govori koliko zapravo i u samoj Hrvatskoj kod nas su mnogi naši intelektualci, pisci zapostavljeni zato što ih ne poznamo dobro. A mi evo sad sa Katičićem krećemo jedno zaista temeljito istraživanje. Evo da ne držim, prepuštam riječ našoj gošći, izvolite. Hvala lijepa. Srdačno vas pozdravljam i donosim vam pozdrave iz Vinkovaca, iz mjesta u kojem je Matija Anton Reljković pronašao svoje vječno počivalište. A jako mi je drago dakle da mogu danas biti u rodnome mjestu Matije Petra Katančića. Ovo svoje večerašnje izlaganje ja sam naslovila dva rukopisa dvojice Matija, znači Matija Antun Reljković i Matija Petar Katančić. I dodirne točke dakle između njih dvojice, dodirna točka baš i nije bila osobito ugodna, bila je vrlo polemična, jer su i njih dvojica posve dvije različite osobnosti, 18 godina je razlika između njih, jedan je bio pripadnik vojnih časnika, odnosno graničarskih časnika, a drugi je bio pripadnik redovnika, odnosno franjevaca. I dakle, da objasnim odmah na početku, zašto rukopis? Naime, Matija Petar Katančić je načinio hrvatsku zamjenu za satiru, a to bi bio rukopis. Znači, nešto u tekstu kojem se nekome ruga. No, Matija Petar Katančić je u duhu jezičnog purizma predložio i neke druge književno-teorijske termine, kao na primjer za epopeju slavnopis, za tragediju tugopis, za komediju godnopis, za elegiju tugoslov, za primjerice estetičara ljuboznanac, za filologa tiholjubac, za kantora pivaoc, za stihotvorca redosložac. Znači, on je bio zanesen hrvatskim jezikom i želio je dakle stvoriti hrvatsku poetičku terminologiju, dakle sa hrvatskim korijenima ovih riječi. Pa je tako dakle i za satiru donio nam termin rukopisa, do duše ovi termini nisu usvojeni u književno-teorijskom pojmovlju. Pa evo, dakle, ja sam zamislila ovo predavanje da započnem zapravo govoriti dakle o tome da je nakon izgona Turaka iz Slavonije
Nakon Karlovačkog mira 1699. i službeno započelo mirnodopsko razdoblje u Slavoniji, ali Slavonija je bila posve zapuštena, siromašna, ljudi nepismeni, zaostali i slično. I Matija Antun Reljković je napisao prvo djelo, književno djelo sa svjetovnom tematikom 1762. godine, Satir ili ti divi čovjek. Napisao ga je u Njemačkoj, odnosno bio je u sedmogodišnjem ratu zarobljen u Frankfurtu na Odri i sreća ga je zapala da je bio zatočen kod jednog uglednog i školovanog čovjeka gdje je proučavao europsku literaturu, naučio francuski jezik, poznavao je prije toga njemački i latinski i on se u tom zarobljeništvu zapravo obogatio europskom literaturom i lektirom i ondje je vladalo prosvjetiteljstvo i on je odlučio pomoći svojoj domovini, Kraljevini Slavoniji, na taj način što je napisao, dakle, prvo djelo svjetovne tematike nakon Turaka u Slavoniji. Samo da napomenem da je do tada, dakle, sve što je bilo u Slavoniji objavljeno nakon izgona Turaka, bilo vjerske tematike. Znači, u katekizmi, molitvenici i, dakle, djela vjerske tematike. Prvo djelo je Put nebeski Ivana Grličića, đakovačkog župnika. I do 1762. godine, dakle, sve što je otisnuto u Slavoniji na hrvatskom jeziku bilo je, dakle, vjerske tematike, a ovo je, dakle, prvo djelo svjetovne tematike. I to djelo započinje idiličnim stihovima, ja mislim da su gotovo svima i poznati u Slavoniji, a to je: Slavonijo, zemljo plemenita, vele ti si lip uzorita. Na kići na zelenim gorama, obalja na četirim vodama. Na priliku zemaljskog raja, rike teku sa četiri kraja. I tako dalje. Dakle, to je jedan prekrasan himnički uvod, odnosno jedna invokacija, jedan zaziv Slavoniji, jedan pozdrav Slavoniji i, dakle, i time započinje svjetovna književnost u Slavoniji. No, ovo djelo nakon ovoga idiličnog uvoda i nije baš tako idilično, jer je pisano u obliku satire u kojem Matija Antun Reljković zamišlja da je Slavonac sjekući drva u šumi naišao na satira mitološkog lika koji je započeo razgovor sa Slavoncem i grdio ga, iznosio cijeli niz negativnosti i mana i savjetovao kako treba se popraviti i, dakle, koje su to slabe točke u ponašanju Slavonaca koje, dakle, treba unaprijediti i kako, dakle, da postane gospodarski respektabilan, kako da bude kulturno napredan, a ono što je najvažnije, da bude pismen, jer je većinsko stanovništvo bilo uglavnom nepismeno. Dakako, da prvo, dakle, takvo djelo svjetovne tematike nije prošlo bez otpora. Jer trebao je Matija Antun Reljković hvaliti Slavonca i Slavoniju, ali nije. Premda je zapravo ovo djelo doživjelo jako veliku popularnost. Kada ga je 1761. napisao, 1762. tiskom objavio u Drezdenu, nije još bio došao, vratio se iz sedmogodišnjeg rata u Slavoniju, ali je djelo došlo u Slavoniju i postalo vrlo, vrlo popularno. Prvi koji se oglasio, da još prije nego što kažem kakva je bila recepcija toga dijela i prije nego što je autor došao u Slavoniju, još sam htjela napomenuti da Matija Antun Reljković nije ni potpisao autorstvo toga dijela. Znači da je dijelo napisano anonimno, ali je, kažem, doživjelo jako, jako veliku popularnost i 1500 primjeraka je otisnuto u Drezdenu i svih 1500 primjeraka je razgrabljeno u Slavoniji da njemu kao autoru nije ostalo gotovo nijedno, pa se odlučio i za drugo izdanje. Dakle, to govori, bez obzira što je kudio i špotao Slavonce, da Slavonci nisu bili
naljutili se na autora, nego su da pače prihvatili ovaj izazov, prihvatili su sve ove prigovore i u drugom izdanju 1779. u Osijeku Matija Antun Reljković proširuje satira i to znatno i daje veće dijaloške dionice Slavoncu i satir može konstatirati samo da je dakle od 1762. pa do 1779. godine se Slavonac popravio i da postoji razlog da ga i pohvali. No, kažem, prvo izdanje satira nije potpisano, drugo je, i mnogi me pitaju, budući da dolazim iz Vinkovaca, a da se bavim filologijom, je li ispravno reći Reljković ili Reljković? Naime, posve se udomačilo ovo Reljković, ali evo ja sam srećom pronašla jedan ovakav arhivski dokument u Đakovu i u tom dokumentu dakle se Matija Antun Reljković potpisao. Potpisao se on još na nekim dokumentima i svugdje je konzekventno Reljković. Isto tako, u 18. stoljeću u maticama rođenih i umrlih u Svinjaru, dakle njegovu rodnom mjestu koje se danas zove Davor, konsekventno su svi Reljkovići. Jedan se krajem 18. stoljeća pojavio kao Reljković, ali to je doseljenik iz Bosne. I u 19. stoljeću, ne znam zašto, odjedanput su autori počeli Matiju Antuna Reljkovića bilježiti dakle fonemom lj, a ne fonemom l. Isto tako i gimnazija Matija Antuna Reljkovića je u Vinkovcima i ja sam tu gimnaziju završila i mi smo isto, govorimo Reljkovićeva ulica, nazivamo školu još uvijek gimnazije Matija Antuna Reljkovića, ali dakle Tomo Matić je već tamo negdje 40. godina 20. stoljeća temeljito istražio ovu problematiku i rekao je dakle da i onda je Reljković, a nije Reljković. Dakle, da bi Reljkovići bili neki drugi, dakle, doseljenici iz Bosne, a ne, dakle, ova grana kojoj je pripadao ovaj naš slavonski prosvjetitelj. I, dakle, htjela sam vam reći, dakle, da ovaj osim, da je uglavnom, dakle, doživljavao pohvale, ali se razvila cijela jedna polemika oko njegova satira. Od cijele te polemike ništa nam, nikakvih pisanih tragova nemamo, nemamo ni jedan, dakle, taj polemički tekst sačuvan, osim Katančićeve pjesme Satir od gola sudi, koja je objavljena 1791. u čuvenoj njegovoj zbirci pjesama Jesenski plodovi ili na latinskom Fructus autumnales. To je zbirka, dakle, u kojoj je on sabrao svoje pjesme i na latinskom i na hrvatskom jeziku. No, prije nego što ja prijeđem na samoga Katančića, ja bih htjela reći dakle nešto i o ovoj polemici koju je izazvao satir, što je bilo sasvim logično. Dakle, književnost i pismenost je bila i školstvo u rukama redovnika, odnosno crkve. I naravno da su se oni osjećali povrijeđenima kada je jedan vojnik, ratnik, doduše graničarski časnik, počeo pisati književna djela i ne samo književna, nego i filološka, gramatiku, prijevode. Prvo njegovo djelo su bile Slavonske libarice, a to je dakle molitvenik, katekizam i pjesmarica za potrebe graničara vojnika koji su dakle s njim svakodnevno dijelili sudbinu, pa isto tako i ratišta diljem Europe, pa tako i ovog sedmogodišnjega rata u Njemačkoj. Ondje je dakle on objavio Slavonske libarice, dakle taj molitvenik, katekizam i pjesmaricu, u kojoj je još na početku stavio abekavicu ili abecevicu, znači onu abecedu, jer tada vojnici nisu znali ni čitati ni pisati. Pa se onda prvo krenulo sa čitanjem, a već ovaj pisanje je bilo puno složeniji zahtjev. Znači, prvo njegovo djelo su Slavonske libarice, također objavljene u progonstvu, odnosno u zarobljeništvu u Njemačkoj, godinu dana prije satira,
I da kako da je on izazvao veliko negodovanje u crkvenim redovima, jer su crkveni redovi bili ti koji su posjedovali znanja, pismenost, knjižnice, vodili su škole, studije i slično. A evo, Reljković je dakle toliko bio sposoban, inteligentan, da je vidio dakle kako Slavonija i Slavonci zaostaju, i on je pošto poto, bez obzira što njegovo obrazovanje je bilo ovo institucionalno na razini nižih razreda gimnazije, znači završio je u Cerniku kod Franjevaca, rekli bismo osnovnu školu, nekako osnovno obrazovanje, a zatim je negdje, ne znamo gdje, u Ugarskoj, kod Franjevaca završio niže razrede gimnazije. Za razliku primjerice od Katančića, koji je završio sve moguće što se moglo u to doba završiti i postigao i doktorat filozofije, bio je sveučilišni profesor starina, odnosno arheologije i antičke geografije, tako da, dakle, pripadao je eliti i radio je dakle u Osijeku u gimnaziji, potom u Zagrebu u gimnaziji i naposljetku na filozofskom fakultetu u Budimu. I još je bio i kustos sveučilišne knjižnice. Znači, radi se o jednom vrhunskom, ne samo profesoru, obrazovanom čovjeku, nego i pjesniku i znanstveniku. A Reljković, dakle, sa svojim institucionalnim obrazovanjem je daleko zaostajao, ali, dakle, sa ove naše današnje točke gledanja možemo reći da bez obzira što Reljkoviću je nedostajalo obrazovanje, nije mu nedostajalo smjelosti ni ljubavi prema hrvatskom seljaku, graničaru, koji je morao biti i vojnik i seljak. Znači, o svom kruhu i o svom ruhu morao se boriti za interese Habsburške monarhije. Jako mu je bilo teško, pogotovo dakle u ovom području vojne granice, gdje su česti bili upadi Osmanlija i pljačke i svakakve nedopuštene radnje, tako da su oni s puškom na ramenu i motikom u ruci zapravo obrađivali svoja polja i dvostruki teret na svojim leđima nosili. Znači, teret ratovanja i teret obrađivanja zemlje, ali na, dakle, na onaj primitivan starinski način. I upravo iz ljubavi prema tom graničaru, vojniku, seljaku, Matija Antun Reljković je odlučio posvetiti dakle sve svoje knjige i sve njegove knjige koje je napisao, sve svoje knjige koje je napisao imaju dakle praktičnu uporabu, za razliku od Matije Petra Katančića, koji je pripadao eliti, i kad govorimo i o njegovim znanstvenim radovima i o njegovim književnim radovima, možemo se ponositi što su dakle tako Hrvati u 18. stoljeću visoko kotirali. Naime, Katančića smatramo najobrazovanijim Hrvatom 18. stoljeća, pa čak i 19. stoljeća. I vrlo je začuđujuće dakle da su ta dva siromašna sina. Matija Antun Reljković je sin siromašnog graničara časnika iz Svinjara, posavskog sela. Matija Petar Katačić, kao što znate, je sin siromašnog Luke Opančara, obrtnika, i da su oni zapravo uspjeli tako puno u takvom 18. stoljeću, dakle koje je bilo prestrašno sa uvjetima života, da su uspjeli dakle jako puno napraviti i postići dakle takve vrhunske rezultate. Ti rezultati nisu usporedivi, ali su jako značajni. Znači, Matija Antun Reljković sve što je napravio, napravio je za običan puk. I napravio je jako puno. Znači, on se brinuo o tome da hrvatski graničari budu pismeni, da im pismenost omogući dakle pogled na bolji način života, na bolje gospodarstvo. Naprimjer, napisao je ovčarnicu sa praktičnim uputama za vođenje dakle te grane gospodarstva, odnosno stočarstva, s tim da samo napomenem, ja mi uvijek, dakle, sa današnje točke motrenja smatramo da je Slavonija svinjogojski kraj. No, ja sam razgovarala sa arhivistima i povjesničarima koji su u kontaktu dakle sa građom arhivskom,
i govore da dakle kada su se radili različiti popisi, da je Slavonija 18. i 19. stoljeća strahovito puno imala ovaca, puno više nego svinja. Znači da je ono ovčarstvo bilo gotovo glavna stočarska grana, a ne svinjogojstvo, kako bismo mi, dakle, sa današnjeg aspekta mogli tvrditi o Slavoniji. Znači, i takvu jednu knjigu je napisao. Napisao je i novu slavonsku i njimačku gramatiku. Također, dakle, da omogući, dakle, taj kontakt, jer je veliko nerazumijevanje i nesporazum. Jezična barijera je vladala između časničkog kadra koji uglavnom samo govorio njemački i običnog graničara, vojnika, koji nije znao njemački, nego samo, dakle, hrvatski, odnosno ovu ikavsku štokavštinu je govorio. I tu je postao jedan nepremostivi jaz. Upravo da bi se to na terenu premostilo, on je napisao jednu ovakvu gramatiku, dakle, da bi njemački časnici mogli uspostaviti komunikaciju sa, dakle, ovim najnižim slojem, a to su obični, dakle, vojnici, graničari. Dakle, sve što je Matija Antun Reljković napravio, napravio je za običnog čovjeka. Matija Petar Katančić, sve što je napravio, napravio je, dakle, za ove više krugove, ali to isto tako nije zanemarivo, odnosno vrlo je zadivljujuće da mi u 18. stoljeću imamo jednog vizionara, čovjeka koji je, dakle, sa takvog svog skromnog podrijetla uspio sintetizirati, dakle, filozofsku misao i umjetnička postignuća 18. stoljeća i svojim dijelom najaviti ideje romantizma u 19. stoljeću. I mnoge od njegovih ideja i onoga što je on započeo će se zapravo realizirati u 19. stoljeću. Ja sam sad malo otišla ovom digresijom naprijed, a evo, vratit ću se, dakle, na polemiku oko Reljkovićeva satira i reći ću, dakle, da već prvu reakciju imamo iste godine, što je također začuđujuće. Zapravo, što nam to kaže? Već, dakle, 1762. godine Josip Pavišević, naime, ponegdje književni povjesničari dvoje između toga, je li Paviševićevo djelo prvo kratkopis Poglaviti događaj sadašnje vojske među Marijom Terezijom, koje je objavljeno u Pešti 1762. godine, prvo dijelo svjetovne tematike u Slavoniji, ili je to satir? Satir je, zato što u ovom dijelu Josip Pavišević iste godine, dakle, kad je objavljen satir, kaže: došla je malo da ima po godine njeka u moje ruke knjižica, satir ili ti divi čovjek natpisana, koja krasno i razgovetno svoj narod od zločestih običaji odvratiti, a na dobre privući nastoji. I opet bilo je srdaca vrijedih kojima nije bilo počudi bila. Ti, dakle, ne odbacuj tuđih dilih, kakvih takvih, dok ne stvoriš boljih i učenijih. Znači, već ovom rečenicom on potvrđuje, dakle, da je satir objavljen prije njegova ovoga dijela, kratkopis Poglaviti događaje sadašnje vojske, a ujedno, dakle, i pohvalno se kao svećenik Franjevac izražava o ovom satiremom, ovom Reljkovićevom dijelu. Druga reakcija dolazi iz crkvenih krugova. Dakle, to je Đuro Rapić, satir ili ti divi čovjek u nauku kršćanskom ubavistit, uputit, naučit i pokrstit 1766. godine. Naime, o čemu se radi? Posudio je naslov. Posudio je naslov jer je svećenstvo bilo uvrijeđeno da jedan divi čovjek, mitološki lik koji je do pola, dakle, jarac sa jarčevim ušima i rogovima, se javlja kao prosvjetitelj, kao netko tko treba za ostalog Slavonca prosvjetliti, što je nedopustivo. Dakle, da jedno pogansko biće bude, dakle, naprednije i da on ide za ostalog Slavonca, dakle, podučavati, i Đuro Rapić obrće situaciju. Znači, satir je taj kojeg treba podučiti kršćanstvu i satir postavlja pitanje, a Franjevac odgovara i upućuje ga u kršćanske istine.
Relković aludira na ovo djelo u stihovima iz svoje fabule od Mlinara i njegova sina kada kaže: kontra satir na njeg vrlo tuži i govori: sve što satir piše nije istina, nek Slavonce ruži. Dakle, njega zato pokrstiše. Dalje sam vam htjela reći da je osim toga Vid Došen u Jeki planine također govorio o ovoj polemici i on ovdje govori da se pojavio nekakav tamburaš slavonski koji je 1767. godine napisao nekakvo djelo protiv Matije Antuna Reljkovića i da ovdje na prilično osobnoj razini njega vrijeđa, proklinje njega i njegovu djecu i njegov rad i slično. A Vid Došen, također kao katolički svećenik, se stavlja na stranu Matija Antuna Reljkovića i smatra da treba ga podržati, dakle, u ovom satiričnom dijelu i tome da treba pogrditi, dakle, Slavonca. A u predgovoru drugog izdanja Satira i sam Matija Antun Reljković piše da su se pojavila još dvojica kritičara. Jedan je bio duhovnik, znači crkveno lice, on ga zove Momus, to mu je dakle pseudonim, i kaže: usudi se mene dvima stvarima pecnuti govoreći: otkuda vojniku pamet znati satire pisati? Dakle, to je ono što sam vam rekla, nedostatak obrazovanja. A osim toga, isto tako se i jedno vojno lice, vojnik Nesmir Kudilović, također pseudonim za stvarnog jednog graničarskog časnika, koji prigovara, dakle, Matiju Antunu Reljkovića da tumači Sveto pismo, a vojnik ja nije, dakle, duhovnik. Znači, tu opet dolazi do pitanja kompetencija. Dakle, tko je kompetentan u 18. stoljeću pisati knjige i podučavati u Svetom pismu? Oni drže, dakle, da to nikako ne može biti vojnik, bez obzira na to što je Reljković dogurao do čina kapetana. I drugi prigovor koji ovaj Momus, dakle, pod tim pseudonimom mu prigovara: što tko zna, valja da je onim birao. Pa kaže Reljković: ja budući znao ispisati prelo, kolo i divan, valja da sam tu svagdje bio. Hoće reći, dakle, ovaj duhovnik da je Matija Antun Reljković i sam prakticirao sve ove nevaljalštine i negativnosti u kojima piše, jer da ih ne poznaje, ne bi o njima pisao, što je za Matija Antuna Reljkovića bilo poprilično uvredljivo, ali on je bio čovjek, dakle, sa terena, on je bio čovjek sa ratišta, on je bio iz vojne granice, tako da je on osim, dakle, ratovanja i vojnih dužnosti imao i onu izvršnu vlast da kažnjava ljude za različite prijestupe. Pa onda primjerice nalazimo primjer kada je jedna djevojka nije se htjela udati za mladića kojeg su joj dodijelili, pa je pobjegla preko Save u Bosnu i vratila se na Badnjak, na Polnoćku, i tada je, dakle, Matija Antun Reljković naredio da se njoj mora, ne znam, 20-30 batina dati, jer je takav bio zakon. Znači, prvo što je osramotila mladića i ostavila ga kao zaručnica pred svatove, drugo zato što je pobjegla iz države, a onda se nakon toga vratila kao da se ništa nije događalo. Dakle, zakon je bio takav i takve zakone je Matija Antun Reljković također morao provoditi na terenu i poznavao je, dakle, puk sa svim njihovim negativnostima. I još nešto da kažem u obranu Matije Antuna Reljkovića, njegove kritike i, dakle, cijelog tog kataloga mana, negativnosti, grijeha koje su počinili Slavonci 18. stoljeća, da kažem jedno svoje iskustvo. Naime, kada smo radili savrana djela Stjepana Adžića, također katoličkog svećenika i vikara pečuškog biskupa za Slavoniju, on je, dakle, kao vikar pisao okružnice u kojima je davao, dakle, svećenstvu na terenu, odnosno župnicima, naloge što trebaju činiti. Naš prevoditelj sa latinskog na hrvatski, pokojni dr. Stjepan Sršan, nije neke dijelove uopće htio prevesti, koliko su bili sablazni. Rekao je: ja ne mogu dopustiti da naš auditorij sazna
Kakvi su Slavonci bili poročni i nazadni u 18. stoljeću? Dakle, radi se tamo o 1760. pa do 1780. godine. Dakle, to je ovo vrijeme u kojem djeluje Matija Antun Reljković. Ja imam to na latinskom jeziku i mi to nismo stavili u sabrana djela jer je uistinu sablazno. Da je sabirno mjesto bio Osijek koji je imao primjerice oko 7000 stanovnika i u Osijek su dakle na putu na ratište morale se stacionirati dakle graničarske trupe iz Gradiške, Petrovaradinske i Brodske pukovnije. Matija Antun Reljković, dakle kao predstavnik Brodske pukovnije sa središtem u Vinkovcima, došao je sa svojom vojskom u Osijek na putu, dakle u rat na Češko bojište te 1778. godine i oni su 21. ožujka i otišli, dakle u Češku boriti se za bavarsko nasljedstvo, dakle za interese Habsburške monarhije. I tu dakle ga je dočekao Josip Pavišević i njegov je bio imendan i tu su se dakle uz Reljkovića našli i drugi graničarski časnici na ručku, a mladi Matija Petar Katančić sa studentima teologije je deklamirao, odnosno recitirao određenu eklogu ili pastoralu u heksametrima posvećenu svečaru Josipu Paviševiću. Samo da napomenem, dakle, ključna osoba za karijeru, uspješnu karijeru Matije Petra Katančića je Josip Pavišević. Dakle, sve što je učinio Matija Petar Katančić, učinio je zahvaljujući Josipu Paviševiću koji ga je cijeli život podržavao i usmjeravao kao svoga učenika, odnosno kao svoga studenta. I tu, dakle, toga 19. ožujka 1778. godine su se vjerojatno i upoznali ova naša dvojica Matija na tom, dakle, svečanom ručku. No, ono što sam htjela reći je da je Josip Pavišević neprestano pomagao i Matiju Antuna Reljkovića, dakle, ne samo da se pozitivno izrazio o njegovu satiru, nego je on u svoje, toliko bio, dakle, fasciniran ovim sletom graničarskih trupa u Osijeku, da je on čak i posvetio njima to jedno dijelo, dakle polazenje u vojsku, upravo te godine, već sljedeće godine rat je okončao i on je u to svoje dijelo unio lik Matije Antuna Reljkovića kako podučava jednog poročnog Grgu, kako se treba ostaviti alkoholizma i kako treba dakle unaprijediti život svoje obitelji, a ne se ponašati raskalašeno. Znači, Josip Pavišević ne samo da je pomagao Katančića, nego dakle i Reljkovića i pozitivno se izrazio o njegovom prosvjetiteljskom radu i pretvorio ga u književni lik. Ja sam, malo je lošija ova reprodukcija, ovo vam se slika koju je načinio Slavko Tomerlin 1914. godine nalazi u upravi šuma Vinkovci. To je jedna prekrasna slika velikih dimenzija preko cijelog jednog zida na jednom prekrasnom stepeništu, podestu, se nalazi i sa predivnim bojama, a Slavko Tomerlin je bio zapravo učenik Vlahe Bukovca. Pa ako znate kako izgleda hrvatski narodni preporod Vlahe Bukovca, onda je on dakle inspiriran tom monumentalnošću i raskoši htio načiniti jedno ovako platno posvećeno Slavoniji i rekao je poslije, dakle kada je jedan put posjetio Vinkovce, to je 1973. godine, rekao da mu je ova slika zapravo najdraža od svega što je u životu napravio. A zapravo ta slika pripada projektu koji se zvao Hrvatski puk, započet je nakon Prvog svjetskog rata i imao je zadatak taj projekt stvoriti temelj ikonografiji narodnog života. Isto tako se poslalo nekoliko tih slikarskih projekata, kao što je, na primjer, Hrvatska povijest, kojeg je inicirao Izidor Kršnjavi, a realizirali Celestin Medović, Bela Čikoš, Sesija ili Oton Iveković. Možda vam je najpoznatiji Oton Iveković sa ono dolazak Hrvata na
na more, kad su Hrvati došli pa prvi put sa Velebita ugledali more. E, dakle, to je ta ikonografija povijesnih dostignuća. I treći projekt, slikarski hrvatski kulturni preporod Vlahe Bukovca, i pod utjecajem, dakle, Vlahe Bukovca je nastala ova slika monumentalnih dimenzija, kako, dakle, Reljković podučava Slavonce i čita im satira. Evo, dakle, htjela sam pokazati, dakle, ne samo da je Reljković postao književni lik u dijelu Josipa Paviševića, nego je postao, dakle, i lik na slikarskom platnu Slavka Tomerlina, ali u 20. stoljeću. Još nešto što sam vam htjela reći, da je čudno, dakle, budući da je Katančić za sve u svom životu što je postigao trebao zahvaliti Josipu Paviševiću, koji je izuzetno, dakle, podržavao i Reljkovića, nije dijelio njegovo mišljenje što se tiče satira. Pa ćemo sada onda prijeći i na ta ukrštena pera našeg slavonskog ratnika i našeg slavonskog redovnika. Znači, to je baš iz original iz Fructus Autunnales, odnosno zbirke Jesenski plodovi, pisano, dakle, i tom grafijom 18. stoljeća. Što možemo reći, dakle, oko čega su se oni zapravo uhvatili u koštac, odnosno što je zamjerio Katančić Reljkovića u satiru? Kolo je jedan od oblika hrvatske tradicijske plesne kulture i narodni skupni ples, te može biti, kao što vidite, po sastavu muško-žensko, mješovito, momačko-djevojačko. Kolo koje kritizira Reljković i mješovito. Prema poretku kruga zatvoreno-otvoreno i tako dalje, Reljkovićev, odnosno satir, kritizira zatvoreno. Ovisno o broju koraka, simetrično-asimetrično, potom može biti narodno, salonsko-dvoransko, Reljkovićevo je narodno, može biti s instrumentalnom pratnjom uz gajde, tamburicu i slično, s vokalno-instrumentalnom pratnjom, upravo je, dakle, to kolo koje je na meti Reljkovićeva satira. Potom, po tehnici plesnih koraca, šetano, ukriženo, skakutavo, trčeće, prema prigodi izvođenja, proljetno, pokladno, uskrsno, svadbeno, žetveno, mrtvačko, navadno ili obično, prema kraju u kojem se izvodi slavonsko ili šokačko, dalmatinsko, bunjevačko itd. S tim da samo napomenem, dakle, ovo što je, dakle, deblje, to je upravo, sam ja dešifrirala kako bi to bilo kolo na meti Reljkovićeva satira. I još samo da napomenem, dakle, nijemo ili gluho kolo ili zbijena kola sitnih koraka, kao što je naše šokačko, su zapravo najstariji oblici kola. Znači, uglavnom su karakteristični za južnoslavensku plesnu kulturu, a kažem, najstarijem obliku narodnog plesa pripada ovo zbijeno kolo sitnijih koraka. E sad, ono što dalje, dakle, oko čega su se oni uhvatili u koštac? Prvo, Reljković smatra da je kolo leglo nemorala i on osuđuje narodno kolo kao tako, a pogotovo ove lascivne kolske napjeve i raspojaseno ponašanje mladeži, potom nakupljenje koje unazađuje gospodarstvo, pa kaže: oni obnoć oko kola kašu, a kad lipo sve kolo opašu, onda stražnji pred njima omane i sve kolo na zemlju obvale. Pa kad bude od divojak hrpa, onda zgrabi svaki svoju drpa. Znači, satir Reljkovićev se zgraža nad ovakvim oblicima zabave seoske mladeži. Katančić tako ne misli. Katančić kaže nešto sasvim drugo. Stavlja kolo na pijedestal, po starini, uzvišenim stilom opisuje plesanje kola i kaže: tad vesao Febus, odnosno Apolon, tad vile bijahu, tad citaru slušati, vila tad slatke popivke, tad s nimfam kolo pana vidit, bičedno veselje, nisu tad satiru razvezenog pasa divojke bile, nit to sig da kolu dogodi, pobuđaci pasi se razvezuju, blagi kolo ravnat Apolo sam običaje. Muči satiru, što ciniti ne znaš. Zašto ne bale kudiš, odnosno i gradsko igranje, ne kudiš, jer igre varoški ljubit uče gdje se dive lako, gdje se rišiti pase. Znači, Katančić smatra
da ovo narodno kolo je zapravo drevnoga podrijetla, da potiče od i same mitologije, da su vile na zapovjed boga ljepote i umjetnosti Apolona, a uz svirku Pana plesale kolo, i on dakle hoće reći dakle da je podrijetlo kola drevno, antičko, i da tu nema nikakvog razloga za nemoral. Dalje, sljedeća točka gdje su se spori, još sam vam htjela reći, dakle, inače u 18. stoljeću je jako bila popularno izvođenje zaključaka iz pučke etimologije, odnosno prozirnih tvorbi. Pa je tako i Katančić dakle povezao Pana i Panoniju. I smatrao da je dakle Pan vrhovni ilirski bog i da je prema njemu dakle cijela ova pokrajina dobila ime Panonija. Inače dakle ovo se u mitologiji, Pan je dakle zaštitnik šuma, pastira i stada, i on je dakle taj koji je pola čovjek, pola jarac, i bio je zaljubljen u Siringu, vilu, a vile nisu smjele dakle uopće pristati na ljubav s bilo kim, i on je dakle neprestano progonio ovu vilu, Siringu, nimfu, koja je u strahu da će ju uloviti pretvorila se u trsku. I on je od tuge za tom vilom, odnosno nimfom, od trske načinio svoju sviralu koja je dobila po njoj ime Siringa. I uglavnom, dakle, taj Pan se prepoznaje u ikonografiji i reljefa i u slikarstvu, dakle, po toj svirali koja se zove po nimfi, dakle, Siringa. Dakle, sljedeće što su se dakle sporili je podrijetlo kola. Naime, Reljković smatra da je kolo turska skula, odnosno da su Turci naučili Slavonce plesati u kolu, i kaže: vi znate da je turski zakon iznesao Muhammed napokon, a vrag mu je u pomoći bio kad je lipše stvari izmislio, koje god su lagane po tilo, među kojim i kolo je bilo. Zato Turci najprvo počeše Muhamedu na grobu igraše, za ukazat nikoje veselje Muhamedu svomu na poštenje. Vidiš dakle da je od Turaka došlo kolo da zla komšiluka. Znači da Matija Antun Reljković ne poznaje antičku povijest i on smatra da su Turci donijeli kolo, a još je argumentaciju pronašao u tome da nigdje u Europi dakle nije vidio da se pleše kolo, nego samo dakle kod nas, pa je smatrao da dakle su Turci donijeli kolo na ove naše prostore, jer Europljani, zapadna Europa ne poznaje ovoga plesa. No Katančić ne misli tako. On kaže: šuti mlada ludo, ne znaš nit vrime starinsko, nit razumiš tvoje riči, nit znaš pisme božanske, 300 bi kolo tulita, nek Turčina Meka poznade. Ne znaš li čiji grad oni stari bijaše, s Rim, rekoh. Ne znaš li kako bi panonsko veselje onda, kolo ne znaš li, kako bi slavno, kako su Dardani pak traci, sada Drinjane race zovemo, živi, nisi čuo satiru kolo, diple, popivke kakve bihu. Znači, sasvim nekakva druga znanja posjeduje Katančić, a to su dakle humanistička znanja, za razliku od Reljkovića koji ima sasvim praktična znanja. Naime, rekla sam da je Katančić bio profesor starina, što znači arheologije i antičke geografije. I on je dakle jako dobro poznavao arheologiju, a ovi prikazi kola nimfi i Pana, odnosno Silvana, odnosno ovoga boga šuma, stada i pastira, je jako često bilo uklesano u kamenje, pogotovo na našoj jadranskoj obali, gdje su živjela ilirska plemena, Liburni u samu jadransku obalu i Dalmati u zaleđu, pa i u zapadnoj Bosni.
U tim dakle krajevima ima jako puno dakle ovih žrtvenika i reljefa posvećenih Silvanu, odnosno Panu. Pan je grčki bog kojeg su dakle romanizirali Rimljani, pa je onda su ga pretvorili u Silvana. I dakle ovo su nimfe, obično je dakle ta kultna zajednica Pan ili Silvan sa nimfama, ovisi sad o veličini dakle tog reljefa. Ta kultna zajednica obavezno dakle ima Pana ili Silvana plus nimfe, najčešće tri ako je to neki manji reljef, ili pet ili više, znači ovisi o veličini reljefa, odnosno žrtvenika, odnosno svetišta posvećenog ovome bogu šuma, stada i pastira. Osim u dakle Dalmatinskoj zagori i na našoj obali, odnosno Dalmaciji, imamo potvrdu i za štovanje kulta Silvana, odnosno Pana, i u kontinentalnoj Hrvatskoj, primjerice arheološki nalazi u Osijeku, zatim u Daruvaru su čak četiri Silvanova žrtvenika, u Topuskom su čak uklesana i ilirska imena prikazanog para, naime prepoznajemo dakle to kolo nimfa, a Pana, odnosno Silvana, prepoznajemo po ovoj siringi, odnosno po ovom sviralu, i obično mu je u pratnji ili pas, ili jare, ili koza, pa onda dakle to je ta ikonografija po kojem prepoznajemo da se radi upravo o tom dakle zaštitniku stada, šuma i pastira, a vile, odnosno nimfe, su zaštitnice šuma. I dakle u Topuskom su uklesana ilirska imena za ta božanstva, to su Vidasus i Tana, odnosno Dijana, božica lova. Što možemo reći je li da je došlo do sinkretizma grčkoga, ilirskoga i rimskoga boga šuma, pašnjaka, pastira i stada. Osim toga i u Vinkovcima je pronađen jedan žrtvenik Silvanu i baš je li piše je li Silvan, i nalazi se na samoj granici bedema rimskih cibala, rimskoga grada, i dakle rekonstruirano da se tu radilo o kućnom božanstvu, jer on još osim dakle što je bog šuma, pašnjaka, pastira i stada, je i bog granice, znači onog graničnog područja između pašnjaka i šume. Pa je onda ovdje smještaj uz samu granicu bedema cibala upućuje na to dakle da se štovatelj molio upravo tom bogu da štiti dakle tu granicu rimskog grada cibala, odnosno na kojima su nastali današnji Vinkovci. I i baš dakle stoji uklesano ime Silvan. Tako da, a inače dakle i to govori njegova ikonografija tijela, dakle što je pola čovjek, pola jarac, isto govori dakle o tom graničnom pojasu između civilizacije i divljine šume i dakle urbaniziranog dijela. Tako da evo dakle takav je to bio bog koji poganski bog s kojim je zapravo započelo kolo i kojemu se pripisuje dakle ovo da je kolo dakle tog antičkog podrijetla i da ga plešu nimfe, odnosno vile, šumske vile, a da je dakle Pan, odnosno Silvan, odnosno Vidasus taj koji je inicirao nastanak kola. Znači, između Reljkovića i Katančića je raskorak i u poimanju i raspolaganju znanja. Reljkovićevo znanje je praktično, prosvjetiteljsko, empirijsko, i on dakle zastupa ovaj praktični, pragmatični racionalizam za razliku od Katančića koji je dakle zastupnik klasičnog humanističkog znanja, elitnog, historiografskog, i zastupa dakle idealistički svjetonazor učenih i književnost učenih ljudi. Dakle, posve su dakle to dva različita svijeta, ali jedan drugoga ne isključuje. Nego baš dapače, uključivost je ono što doprinosi napretku naše kulture. I još nešto, a to je dakle taj odnos prema baštini u duhu prosvjetiteljstva. Reljković smatra da treba raskinuti s baštinom, pogotovo sa lošim običajima. Zatim, dakle, da je tradicija negativno obilježena i on se zalaže
za modernu kulturu i civilizaciju, i to eurocentrično, odnosno po uzoru na zapadnu Europu, za razliku od Katančića, koji smatra da treba biti predan tradiciji, koji pronalazi u nasljeđu i baštini uporište, kojemu su uzor klasična umjetnost i narodna baština. I jedan i drugi zapravo imaju pravo. Ono što proklamira Reljković, dakle, dolazi do izražaja pogotovo u ovim produktivnim zanimanjima, a u ovim humanističkim, odnosno neproduktivnim, je zapravo zastupnik Katančić i njegov pristup baštini. A zapravo možemo i reći u ovom 21. stoljeću da možemo svjedočiti jednoj tragičnoj istini, da ovaj veliki napredak tehnologije, pogotovo elektroničke komunikacije, čovjek ne prati svojim moralom i kulturom. Evo, odmah ću reći primjer, dakle, naše društvene mreže i komentari koje, dakle, ili anonimno ili pod nekakvim imenima i prezimenima objavljuju, dakle, komentatori su ispod svakog nivoa. Dakle, to je sramota, kakve uvrede, kako nepoštivanje osobnosti tuđe, kakve psovke, kakvi vulgarizmi, dakle, ja se zgražam. A to je, dakle, dokaz da mi moralno i kulturno ne pratimo tehnologiju i da je pred nama zapravo sada jedno razdoblje u kojem ćemo morati poraditi. Dakle, imamo tehnologiju u rukama koju zloupotrebljavamo. I sad ćemo morati, dakle, poraditi zakonski, sankcionirati, dakle, da u tim komentarima se poštuju ljudi, da se, dakle, izostave svi ti vulgarizmi, vrijeđanje, rovanje po tuđim sudbinama, pisanje neistina o tuđim životima. No, mislim, nešto prestrašno, ja se, evo, kažem, zgražam, tako da mislim da, kad kažem, dakle, da su različita znanja koja zastupaju Reljković i Katančić i odnos prema baštini, dakle, u uključivosti. Jedno i drugo ima svoje uporište, jedno bez drugog ne može. Ne možemo imati savršenu tehnologiju u rukama, a biti primitivni. Dakle, moramo poraditi i na moralnoj i na kulturnoj svojoj razini, da možemo koristiti suvremenu tehnologiju za jednu pristojnu, humanu komunikaciju, moralnu komunikaciju, a ne za kao ispušni ventil za ono najgore i najniže što postoji u ljudima i koji to ne znaju kanalizirati, i onda mi to moramo čitati. Doduše, ne čitam, nego nekad samo iz natiželje pogledam, pa se svaki puta zgrozim i odustanem. Idemo dalje. Dakle, ovdje sam vam samo htjela napomenuti ovo Dardani, Traci, to, dakle, sva ta ilirska plemena i to kako je, dakle, Rimsko carstvo bilo ustrojeno i njihove pokrajine su dobile i imena prema tim starim plemenima i narodima koji su izumrli. Htjela sam samo reći da je, dakle, Matija Petar Katančić bio zastupnik slavenskog autohtonizma, odnosno smatrao je da su Hrvati, pa i Južni Slaveni, dakle, u svojoj prapostojbini, da nisu ni otkud došli, nego su, dakle, živjeli na ovim terenima odvajkada, i pripisujem, dakle, antičko drevno podrijetlo, starosjedilačko. I da su, dakle, Hrvati potomci Ilira, i prema toj teoriji je i pokrenut u 19. stoljeću ilirizam kao politički pokret u koji je prihvatio, dakle, ovu teoriju da Hrvati nisu došljaci sa Karpata, nego su Hrvati oduvijek ovdje bili. Ta je teorija polovicom 19. stoljeća odbačena i prihvaćena je teorija, dakle, o tome da su Hrvati sa drugim Južnim Slavenima došli na ovaj teren i da su ovdje zatekli Ilire, ilirska plemena, koja su, dakle, asimilirana i tim akulturacijskim procesima su zapravo izumrli, a ono što otežava identificiranje, dakle, tih Ilira je to što nisu imali svoje pismo,
Pa nemamo, dakle, a naše je, dakle, mišljenje i znanstvena metodologija uglavnom, dakle, se zasniva na arhivima, argumentima, materijalnim spomenicima, tako da o Ilirima se puno toga nagađa, ali evo, kažem, budući da nisu imali pisma, sve je to nekako obavijeno mrakom i neznanjem. I ovo je slika Slavonije, dakle to sam htjela pokazati, vojnu granicu u kojoj je djelovao Matija Antun Reljković kao graničarski časnik. No, htjela sam vam još reći da je kolo kroz stoljeća bilo različito percipirano. Naprimjer, evo, da je kolo bilo u prvom tom, dakle, katekizmu iz 1707. godine, dakle, to je prva knjiga u Slavoniji nakon izgona Turaka, koja također se bavi kolom, pa Grličić kaže: sagrišuje tko igra u kolu za probuditi u sebi ili u drugom u koju nečistu želju ili naslađenje putano, ili kad vidi da u takvoj igri on drugoga ili drugi njega može lasno na grih navesti. Znači, on upućuje na šestu Božju zapovjed i zbog toga smatra da je kolo nedopušteno njegovati u narodnoj kulturi. Potom Josip Milunović u katekizmu Šest nedjelja na poštenje svetog Alojzija Gonzage 1759. dakle prije objave satira, također upućuje na to da ne treba djecu učiti plesati u kolu, i on se ovdje osvrće, dakle, na otpore u Slavoniji prosvjećivanju, odnosno školovanju djece, i kaže: nećete da dica knjigu uče, a morate i pušćati na nikako vražje prelo, vražji končac, vražji jastučac. To je vrsta kola koje se plesalo u Slavoniji i u 19. stoljeću. Zatim dalje, obit doše Aždajice Moglave i također strogo osuđuje plesanje kola. 1768. kaže: ali u kolo kad ishodi, snaše sebe tada izvodi, gdje očito sebe nudi med velikim jatom ljudi. Neka mukte svak pazari, tko za bludnu robu mari. Tu pružaju mnogi ruku, za bokove daje vuku. Znači, isto tako osuđuje kolo kao izvor nemorala. No, u 19. stoljeću situacija se posve mijenja i zapravo to stoljeće više naklonjeno Katančiću i njegovu pogledu ne samo na kolo, nego uopće, dakle, na narodnu kulturu. I čak i svećenici također mijenjaju stav prema plesanju u kolu, pa Adam Filipović Heldetanski u životu biskupa Mandića kaže da mnogi vele da igranje je zločesti običaj, da noćna igra ne valja jer se noć san ukida i zlo stavnim pokriva. To poštenje sve podjida i obdan pravi drimljiva. Znači, ljudi po noći skaču, plešu, zabavljaju se, a po danu spavaju. Ali obdan prostom puku dopustiti igrati, reče hoće ići na ruku i veseljenjem dati, da za teško svoje prime zaboravi igrajuć, jer će lako svoje ime zaboraviti postojuć. Znači da je kolo ima i svojih korisnih strana. Zatim Luka Ilić Oriovčanin u narodnim slavonskim običajima kaže da je kolo jedna nevina i nedužna mladeži slavonske zabava. Potom se kolo, osim što je, dakle, to narodni ples, ulazi i u urbanu kulturu, odnosno postaje i građanski ples, zahvaljujući biskupu Maksimilijanu Vrhovcu, koji je, dakle, načinio prvi koreografirani ples, dakle, kolo, koje se izvodilo pred carom i caricom kada su gostovali u Zagrebu. I on je, dakle, po uzoru na narodno kolo sastavio jedno, dakle, koreografirano i zapravo iskoristio to kolo da izrazi svoju političku želju da se tri dijela Hrvatske, a to su Dalmacija, Hrvatska i Slavonija, ujedine u jednu državu, i on je na taj način, dakle, ovaj narodni ples iskoristio da izrazi ovu ideju za ujedinjenjem Hrvata. No, dakle, ušlo je u salone i u građanstvo, pa je Vatroslav Lisinski skladao hrvatsko kolo,
i slavonsko kolo, dakle kola koja su se u Zagrebu i po gradovima plesale po dvoranama i salonima, a uzor je dakle bio u narodnom kolu, a sve to dakle da bi se izrazilo nacionalno oduševljenje, jer na tim svim plesnim zabavama su odjedanput dakle građani počeli odjevati narodna odjela, isticati hrvatske trobojnice i uopće dakle bilo je nezaustavljivo ovaj hrvatski narodni prepor, odnosno homogenizacija hrvatske nacije i za hrvatskog narodnog preporoda ono što su uspjeli dakle načiniti najprije pod ilirskim imenom, a zatim pod hrvatskim jest dakle da se Hrvatska jezično i kulturno ujedini, do duše još je dugo trebalo da se ispuni ono što svi su, sve nacije u 19. stoljeću željele, a to je jedan narod, jedna država. Dakle, u 19. stoljeću Ilirci, odnosno hrvatski preporoditelji, su uspjeli dakle postići jezično, književno i kulturno jedinstvo, a za ovo drugo je trebalo se izboriti tijekom 20. stoljeća. Pa je onda dakle i ovaj motiv kola ušao i u hrvatsku himnu 1836. Kolo vode živo kolo i na brdu i u dolini plešu mlađi s okolo, mi smo pobre u domovini, dakle Anton Mihanović. Potom se to kolo i proširilo, dakle u početku ilirskog pokreta se računalo samo na ujedinjenje Hrvata u trojednoj kraljevini, a poslije se to kolo proširilo i na ostale južne Slavene, ali kao što znamo, samo su Hrvati gradili dakle tu ideju, Slovenci, Srbi i ostali južnoslavenski narodi nisu pristali na jedno takvo kolo u 19. stoljeću, pa su Hrvati ostali usamljeni i onda su dakle odlučili se samo za hrvatski narodni preporod i odustali od ilirskog imena, ali ne samo zbog toga, nego i zbog toga što je južnoslavenska ideja smetala Habsburškoj monarhiji kao prijetnja dakle njezinom teritorijalnom integritetu. Dakle, ovo je Pavao Štos i kolo ilirsko, dakle uglavnom to kolo ilirsko se odnosilo dakle na književne motive u razdoblju ilirizma i na tu južnoslavensku ideju. Potom, dakle, Matica Hrvatska ima još i dan danas ili časopis književni kolo. Zatim, možda je značajno reći dakle da je Josip Lovretić kao katolički svećenik sastavio pjesmice za igru u kolu sa 7000 dvostihovanih pjesmica koje su autorske, kako on tvrdi, i da ih je on znao kao svoju internu umnu biblioteku, i postoji anegdota da je on u Šiškovcima na pjevanju Mlade mise bio izazvan od mladeži, od momaka koji su mu dakle u kolu pjevali, a on im je odgovarao i sve u ovim dakle dvostihovima, i da je to negdje do 2-3 ujutro u noći trajalo to nadvikivanje, nadmudrivanje u obliku stihova, pa je dakle zbog Josipa Lovretića i Ilije Okrugića Anton Gustav Matoš nazvao Slavoniju zemljom veselih popova. Ali sad već vidimo, dakle, posve je nešto drugo nego što je bilo u 18. stoljeću. Dakle, dok je svećenstvo i većina pismenih ljudi osuđivala kolo kao leglo nemorala, vidimo dakle u 19. stoljeću da to kolo postaje simbol najprije zajedništva, a zatim da postaje i promotor nacionalne ideje, ideje ujedinjenja najprije Hrvata, a zatim i svih južnih Slavena, jer je dakle 19. stoljeće stoljeće nacija, a i stoljeće povijesti, tako da dakle je ono sve što je o kolu govorio Matija Petar Katančić doživjelo zapravo svoju punu afirmaciju u 19. stoljeću, odnosno favoriziralo se sve što je narodno i folklorno u 19. stoljeću i prodire dakle to narodno kolo i u urbanu kulturu, odnosno u građanske plesove. Evo sad u svijetu je ostavio autobiografski zapis da je u Otoku
zapravo se stapajući se sa životom sela doživljavao i tračio krštenja, krizmanja, žetve, gosidbe, bombe i tako dalje, i sve sa selom koje je dakle talasalo poput njegovog divnog kola. Zatim u 20. stoljeću kolo je vrlo često opisano u književnim dijelima, na primjer Živko Bertić je donio cijelu himnu kolu u noveli Udala se 1902. Iso Velikanović se podrugnuo kolu, pa je zamislio da je Čiča Firducija umro, i kada je došao u raj da su onje anđeli plesali, hajde na levo, brate Stevo, hajde desna, sestro Perso, i tako koja duša dođe, onda njega svrstavaju lijevo ili desno, znači u pakao ili raj. Joza Ivakić je bio posebno fasciniran kolom, pa je on u ove svoje dvije drame iz 19. i 31. jako puno koristio kolo, dakle, na pozornici. Ja sam vam, ali evo iz tehničkih razloga vam ne mogu pokazati, priredila, dakle, film Joze Ivakića Griješnice, u kojem je on snimio nekoliko minuta plesanja izvornog šokačkog kola u Gradištu 1930. pred crkvom. Znači, u izvornom kontekstu, onako kako su to ljudi iz Gradišta, odnosno Šokci, plesali u predivnim narodnim nošnjama, samo nema zvuka jer to nije mi film iz 1930. godine, ali evo iz tehničkih razloga vam to ne mogu pokazati. I kolo u 21. stoljeću, dakle, je uglavnom postao, dakle, običaj koji, kao i drugi običaj iz naše tradicijske kulture, rapidno nestaje, i to pogotovo od polovice 20. stoljeća, i ustupa mjesto modernoj kulturi i društvu, a u postmodernoj kulturi nastojimo se prisjetiti i običaja i kola očuvati od zaborava svjesnim akcijama i zakonskim mjerama. Jedno od tih je, što je šokačko kolo zaštićeno nematerijalno kulturno dobro, te ulazi u registar kulturnih dobara Republike Hrvatske i nalazi se na listi zaštićenih kulturnih dobara 2018. godine, i dakle nastoji ga se kroz Vinkovačke jeseni i kroz Đakovačke vezove što više zaštititi, ali ono što je problem, to je da uglavnom više nema tog izvornog konteksta u kojem se kolo izvodi, još je možda ostalo samo na našim svadbama, odnosno svatovima. Jedino mjesto gdje je ono izvorno se, dakle, pleše šokačko kolo ili uopće, ne znam, neko drugo kolo, a ovo drugo sve, kad su manifestacije, to je, dakle, u rekonstruiranom, koreografiranom, namještenom nekakvom obliku, dakle, ne u izvornom kontekstu. A smisao zaštite ovih nematerijalnih kulturnih dobara je da nastojimo to dobro održati, dakle, u životu što duže. Da ono, dakle, postoji u kontekstu. E sad, dakle, sa samim plesanjem i nije toliki problem koliki je problem. Zapravo sa plesanjem je problem, ali nije problem sa bećarcima koji su zapravo zamijenili ove pismice, ono što Lovretić naziva pismice ili pjesmice, dakle, to su, dakle, ti kolski napjevi, oni cvjetaju, vrlo su produktivni, također su zaštićeno nematerijalno dobro, ali mislim da Valpovo nije mjesto u kojem se treba previše o tome govoriti, pa ako ste primijetili da ih uopće nisam ni jedan put spomenula, premda ih i Relković osuđuje, a vi znate zašto bolje od mene, zašto Valpovo nije dobro govoriti o kolskim napjevima, odnosno bećarcima. Evo, i htjela sam, dakle, vam reći da, dakle, mi polako zapravo se suočavamo sa odumiranjem svih naših običaja, pa tako i sa kolom. I evo, ovo bi trebalo, zapravo ova tablica, sintetizirati sve ovo što sam ja rekla. Znači, što bi bio Relkovićev satir, što bi bio Katančićev satir, pa možda da sad već sam ja i predugo govorim, pa evo, možda jedan samo pogled na ovu tablicu koja govori o ta dva satira koja su bitno različita, ali svaki ima svoje opravdanje. Znači, ne treba gledati isključivo, nego uključivo, uključiti i jedan i drugi aspekt, jer, kažem,
Badava je ovaj pragmatični racionalizam ako izostane humanizam, a obrnuto, badava je humanizma ako nema ovaj prakticiranja u životu. Tako da kažem, ono što je činio Reljković i ono što je učinio Katančić, jedno i drugo je itekako korisno. I evo, možda da završimo u Katančićevom stilu i citatom iz Horacije: izgradio sam spomenik trajniji od mjedi. Znači, ono što su učinili i Katančić i Reljković, znači tih dvojica naših Matija, je uistinu trajnije od mjedi, jer evo i nakon, dakle, toliki stoljeća mi još uvijek živimo na blagodatima onoga što su naši prethodnici učinili i nama ostavili. A naravno da završimo i u tom deseteračkom stilu, stihovima koje je Blaž Dadijanović posvetio Reljkoviću, kada je rekao: blažena ga porodila majka usred noći, ne bilo mu mraka. Pa evo. Hvala naši gošći, izvolite mali poklon. I naravno, ako ima pitanja, slobodno, evo, ovaj, ako još nešto ostalo nejasno, ovaj, možemo raspravljati, postaviti pitanje. Radit će doktorica znanosti Anica Bilić odgovoriti na vaše pitanje. Ima neko možda? Nešto što je ostalo nejasno? Idemo onda na mali domjenak, a sutra se vidimo u kapelici, predstavljamo dvije knjige, jedna od Stanka Andrića, Rudina, Benediktinski samostan, i od Danijela Jelaša, Gradovi srednjovjekovne Slavonije, tako u međuriječju Drave, Save i Dunava. Sutra u kapelici u 19 sati, znači predstavljamo dvije knjige i nešto ćemo onda više čuti o srednjovjekovnom Valpovu i o Morovićima. Kolegica Marija Karbić, koja je recenzentica oba dvije knjige, će nešto onda govoriti i o Plemićima, Morovićima i njihovom Valpu. Evo, hvala vam na dolasku i možemo se, evo, još podružiti, ovaj, na domjenku. Hvala.